Ide Bajano, sretno. Malo je štap, ostale bez ispojiti štapa. A ovo je nevjerojatno. Pazite, ona bez štitnika i bez rukavice udara po koncima, to je... 1.52 bez štapa! Ovo je čudo! Gore, bengalke ovdje u stazu. Janica je na prvi vratim ostala bez štapa i ovo je jedna od vožnji njezinog života. 1.47 za Janicu Kostelic bez štapa. Ne samo da je to nemoguće, nego to boli. To strahovito boli lupati u ove kolce. Nevjerojatan nastup. Dame i gospodo, cijenjeni gledatelji, Janica Kostelic 1.90. Ovo je nevjerojatno, bez štapa, pogledajte što je napravila sada i vjerojatno gledala ruku sigurno, 100%, ali ovo je njezina vožnja za Zagreb. To sigurno mora biti povreda ruke, jer je to 30 puta, 30 najmanje udaraca u ruku. Ovo nismo vidjeli, Janica je najveća hrvatska sportašica, evo, svih primjera pogledamo. Tu je ostao štap, evo, štap je ostao prije prvih vrata. Prije prvih vrata i ostala je rukavica i sve. Ovo još nismo vidjeli, ovo još nismo doživjeli. Prvo vrijeme, druge vožnje, 57 je njezino vrijeme, bez štapa. Tu je i liječnica odmah došla pozdraviti Janicu Kostelic, ali ovo je nešto što nikada u životu nismo vidjeli. Ne